U nastavku nam se predstavljaju dječji mandolinski orkestar Tripo Tomas i folklorni ansambl Nikola Đurković iz Boke Kotorske. Oni djeluju u okviru Hrvatskog građanskog društva Crne Gore, utemeljenog 2001. u Kotoru, s ciljem očuvanja identiteta hrvatske manjine u Crnoj Gori i prezentiranja bogatog kulturnog nasljeđa Hrvata. Društvo ima 1450 članova u podružnicama u Kotoru, Tivtu, Baru, Podgorici i Herceg Novom i dva povjerenstva za Hrvatsku u Dubrovniku i Zagrebu. Za svoj rad Hrvatsko građansko društvo Crne Gore primilo je najviše priznanje Kotorske općine, nagradu 21. novembar, a predsjednik Crne Gore dodjeljuje društvu visoko državno odličje Orden Crnogorske zastave drugog reda. Profesori Ivo Begu iz Dubrovnika i Ivo Brajak iz Kotora zaslužni su za osnivanje škole mandoline i dječjeg mandolinskog orkestra, kojeg su nazvali Tripo Tomas po poznatom kotorskom skladatelju. U sastavu je 30 djece u dobi od 10 do 16 godina i uskoro ćemo ih vidjeti u izvedbi. Tu je i folklorni ansambl Nikola Đurković, kojeg je 2009. godine osnovao profesor Predrag Šušić, da bi do danas ansambl okupio 180 aktivnih članova. Ansambl je također punopravnim članom udruženja folklornih ansambala Crne Gore i velikog broja međunarodnih udruženja. Voditelj glazbenog sastava je Ivo Brajak, a voditelj pjevanja Davor Sedlarević. S krajnjeg juga na hrvatski sjever naši gosti donose dašak bokeljskog kraja u spletu plesova i pjesama Boke Kotorske Bokeška priča. Koreografija Predrag Šušić, glazbena obrada Đorđe Begu i Milenko Martić. Pozornica nam je spremna. Pozdravite naše prijatelje, naše goste iz Crne Gore. Thank you.
Hrvatskoj.